Evo sad je nakon sjednice Odbora za ustav, poslovnik i politički sustav jasno da mi je u četvrtak protuposlovnički oduzeta riječ i da je moja reakcija bila sasvim opravdana, iako je odbor ponovno odbio zauzeti stav po ovom pitanju. Predsjedavajući Sanader je priznao, on tvrdi da sam ja imao 3 povrede poslovnika, što praktički znači da ja nisam smio biti prijavljen ni za raspravu. Ja sam replicirao, trebao sam raspravljati nakon predsjednice povjerenstva i evo sada i nakon ovih razgovora, nakon odbora, stav sviju je zapravo da mi je riječ oduzeta protuposlovnički i nepravedno, i odbor se hitno treba sastati na ovu temu kako se više zastupnicima ne bi događalo da na ovako važne teme, a ovo je bila bitna rasprava gdje sam želio otvoriti i temu i aferu Borg, aferu Finska i sve afere predsjednika vlade Andreja Plenkovića, dakle da se više zastupnicima ne oduzima riječ na ovakav način i spriječava ih se u raspravi. Pa ja sada očekujem da se donese odluka, dakle definitivno je, dakle kakav god stav zauzmu, meni je riječ, dakle, nepravedno oduzeta, jer po ovom tumačenju kojeg ima Sanader, ja uopće nisam trebao ni raspravljati na toj točki, a očekujem da se zauzme stav koji proizlazi iz poslovnika, da se povrede poslovnika zbrajaju po pojedinoj točki dnevnog reda. Tako da je sasvim jasno da je ovdje učinjena nepravda, dakle, meni kao zastupniku, da je postupljeno protuposlovnički samo kako bi mi se oduzela riječ i kako ne bi raspravljao, pa čak ni u 10 sati na večer oni ne dopuštaju da se raspravlja o aferama njihovog predsjednika vlade Andreja Plenkovića.